Pa nisam niti Nostradamus, niti Baba Vanga, niti imam dar proroštva, tako da hoće li biti 22.15. potpuno svejedno, po nama je trebalo biti prije 3 godine. U trenutku kada su mu ministri završavali po pritvorima i zatvorima. Kako ćete iskoristiti ovo vrijeme do raspuštanja Sabora, imate li još nešto što bi trebalo raditi, pripreme za kampanju? Pa što se tiče nas, mi smo vam u kampanji od 5.7.2020. jednako jako, niti jedna politička stranka nije imala, kao što je MOST imao, toliki broj amandmana, toliki broj prijedloga zakona, toliko inicijativa, niti jedna oporbena stranka, i vjerojatno kad sve njihove amandmane, prijedloge zakona uzmete skupa, neće iznositi koliko je to napravio MOST. Tako da teško možemo jače od ovoga, mislim da im lagano izlazimo i na nos, što je po meni pozitivno i što možemo vidjeti da oni kopiraju naše prijedloge zakona, pogotovo vladajući naša rješenja sa odmakom od 1-3-4 mjeseca, jer im očito nedostaje kapaciteta, nedostaje njihovih stručnih kadrova, jer su imali negativnu selekciju unutar svojih redova, jer su nagrađivali po podobnosti, a ne po sposobnosti, pa na kraju uzimaju od nas prijedloge. Što je u konačnici, ajde, i nekim i neko dobro u cijeloj toj priči, ali je tragično da to rade vladajući. Tako da, kada me upitate što možemo više, pa ono što možemo više je konačno da nam građani daju povjerenje i da mi možemo direktno mijenjati stvari u Hrvatskoj na bolje, a ne ovako, kako to rade sadašnji vladajući. Vidimo da sve šalimo tema oko kampanje, odnosno slogana, ili imamo slogan za Pa sudeći po onome što su ovi prezentirali kao svoje slogane, a mi definitivno imamo najbolji slogan. Ali to ćete uskoro vidjeti. Jer ja mislim da ono što smo mi napravili je odraz onoga što mi jesmo. A mi jesmo oni koji su pravi predstavnici hrvatskih građana u Hrvatskome saboru. I to ćete vidjeti. Dobro, to sve te sva ta pitanja će vam se raščistiti idući tjedan. Je li nužno predsjednik toj stranki bude i kandidat? Ne vidim razlog zašto bi to bilo nužno, jer samim time ste osuđeni uvijek na jednu osobu. Ja iskreno ne mislim da je za političke stranke poput HDZ-a i sličnih nužno da budu u ovakvoj situaciji, da budu uvijek osuđeni na istu osobu. Ja mislim da je prednost MOST-a i bogatstvo MOST-a što mi imamo najviše prepoznatljivih lica u hrvatskoj politici i najviše kvalitetnih ljudi u hrvatskoj politici. Niti jedan klub, pogotovo kad uzmete ukupan broj, a pogotovo kad uzmete omjere, kad uzmete postotak, nema toliko kvalitetnih ljudi kao što ima klub MOST-a. To je bogatstvo za razliku od drugih stranaka. Nakon izbora bit će novo miješanje karata, vidite li se MOST u nekoj koaliciji postizbornoj suradnji sa lijevo-centrističkim strankama? Videli, kako ovako postaviti, vide li oni obiteljske vrijednosti kao ono što je temelj društva? Ako vide, neka se obrate. Je li oni vide zemlju bez korupcije, kao što je MOST vidi? Tko god želi doći graditi ovu državu kao državu bez nepotizma, bez korupcije, temeljenu na obiteljskim vrednotama, temeljenu na slobodnom tržištu. Takvi su dobro došli. Pa ako voli, nek izvoli. Što očekujete od predsjednika države u kampaniji, na koji način utjecati možda nekim svojim aktivnostima i izjavama? Što se tiče predsjednika države, on ima osebujan karakter, tako da teško možete predvidjeti njegovo ponašanje. Ono što smatram da bi najbolje bilo da se predsjednik države uopće ne miješa. To je isto kao da vam treća strana ulazi u neku bitku, istoga ne znam ko može profitirati, a mislim da to i nije njegovo mjesto. Naravno da će vrlo vjerojatno on kao i ostali političari pokušati utržiti nešto za sebe,
ali mislim da ne bi trebali gledati sebe, nego gledati interes države. Ono što bih ja volio je da on progovara argumentirano i da progovara u korist hrvatskih građana, a ne u korist bilo koje političke stranke ili u neku svoju osobnu korist i osobnu političku kalkulaciju. Neka on progovara u korist hrvatskih građana. Zato je izabran.